Sunčanih dana sve je više. Priroda se budi, krošnje drveća zelene, biljke upijaju tople zrake. Proljeće nam je i službeno stiglo. Toga je dana, 21. ožujka, svoja vrata otvorio i botanički vrt. Na 5 hektara u samom centru Zagreba živi više od 5000 različitih vrsta biljaka, a svoj dom ovdje ima i 30 vrsta ptica. Oni stanuju u dupljama drveća. Među prvim posjetiteljima ove godine bili su učenici 3. A razreda osnovne škole Ivana Gundulića. Na ulazu ih je dočekala teta Dubravka iz botaničkog vrta. Odmah im je dala nekoliko informacija o samom vrtu. Ove godine slavi svoj 120. rođendan. Povodom toga biti će organizirane razne prigodne izložbe i događanja. Rekla im je i kako je botanički vrt još 1971. godine proglašen spomenikom prirode i kulture. Nakon malo povijesti krenuli smo u obilazak. Djeca su radoznalo promatrala sve oko sebe i upijali svaku riječ tete Dubravke. A što im se posebno sviđa? U botaničkom vrtu mi se najviše svidjela bijela kockavica i visibabe. Tamo su učenici prvi puta vidjeli neke biljke. U botaničkom vrtu sam upoznala kockavicu i bijelu šumaricu. O biljkama se brinu 4 botaničara i 7 vrtlara. Botanički vrt ima i 2 umjetna jezera. Neki su poznati hrvatski slikari uz njih stvarali svoja umjetnička djela. Puno je razloga zašto ovo mjesto privlači sve veći broj posjetitelja, a dolaze i brojni gosti iz drugih zemalja. U okruženju prekrasne prirode učenici su proveli lijepo sunčano prijepodne te rekli kako jedva čekaju ponovno doći. A svi željni nezaboravnog doživljaja tamo su uvijek dobrodošli.